Nakon manjih problema tijekom izazovne prošle godine, grad Belišće iz prvog je polugodišta ove godine izašao u plusu od 280 tisuća eura. Zahvaljujući tome umanjit će se minus iz 2023. a to će omogućiti nova ulaganja. To nas naravno raduje, taj minus je sada na nekih 160 tisuća, nešto više, i evo to nam daje zapravo i pravo vjerovati da ćemo ovu godinu, ako Bog da, ipak uspjeti, znači, poravnati, tako da u konačnici na kraju budemo u pozitivi, kao i uvijek. A osim toga, zapravo smo sjednicu održali i kako bismo usvojili, također zakonska obaveza nalaže, izvješće o radu gradonačelnika. U izvješću su sadržani opisi svega što su upravni odjeli grada odradili u proteklih 6 mjeseci, uključujući ono što po zakonu nisu obvezni popisati, a to su projekti koje grad prijavio i koji su odobreni. Puno je toga bilo u proteklih 6 mjeseci, a evo prema onome kakve su najave i natječaja i svega onoga što nas čeka, svega onoga što moramo zapravo odraditi sukladno zakonskim propisima, jednako tako će aktivno biti ovi naredni 6 mjeseci, skoro 3 mjeseca, 6 mjeseci smo već odradili, a evo čeka nas i završetak ove kalendarske, ove financijske godine, čeka nas ove jeseni naravno i priprema proračuna, tako da evo nema sumnje da će i ovi 6 mjeseci biti jednako aktivno kao što je bilo i prethodnih. A među planiranim projektima gradske uprave i nastavak rekonstrukcije cesta na području grada, a koje su oštećene od pojačanog prometa tijekom obavljanja građevinskih radova.